Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas želim samo kratko razgovarati o jednom fenomenu koji sam ja nazvala hipersenzibilni partneri narcisa. Naime, ovo je nešto što se čini na prvu vrlo paradoksalno, da narcisi koji su bešćutni, čak narcisi, ono što također sam zapazila u radu, narcisi imaju određenu crtu sadizma. Ova crta ne dolazi uvijek do izražaja. Narcisi ju vješto skrivaju, no čini mi se da bez izuzetka svi imaju tu crtu sadizma. Ona se manifestira samo u rijetkim situacijama kada su narcisi iznimno ugroženi ili kada se osjećaju napadnuti ili kada idu u svoj narcisoidni bijes. Kako onda objasniti da osobe koje su takve zapravo stabilnije veze ostvare sa ljudima koji su hipersenzibilni? Kada kažem hipersenzibilni, to su uistinu ljudi koji su iznimno osjetljivi na vanjske podražaje, koji kalibriraju, znači, svoje interakcije sa drugim ljudima, koji izbjegavaju glasna mjesta, koji su uistinu osjetljivi. Kako onda to objasniti? Pa hipersenzibilitet je u pravilu posljedica neke duboko zatomljene traume zbog koje osoba biva ekstremno perceptibilna, znači ekstremno osjetljiva na vanjske podražaje. Zašto? Zato što ranom detekcijom vanjskih podražaja osoba može sebe zaštititi. Kada je osoba hipersenzibilna, to je jedna crta koju prosječna osoba koja, znači, nije hipersenzibilna ne može u potpunosti razumjeti, jer ne može razumjeti do koje mjere taj senzibilitet može ići. Tako da hipersenzibilni ljudi u pravilu bivaju i neshvaćeni, a s druge strane, upravo zbog hipersenzibiliteta mogu razumjeti druge ljude. I što se onda događa? Upravo taj hipersenzibilitet čini ove ljude sklonima razumjeti drugu osobu. I što se onda u praksi događa? Upravo ova sklonost razumjeti sve i svakoga, motive drugih ljudi, ih čini prijemčivim manipulacijama narcisa. Znači, to je ono što ja znam čuti u praksi, kako te osobe stvarno nađu objašnjenje za neke neobjašnjive postupke i to objašnjenje zapravo bude vrlo logički prihvatljivo. Međutim, pravo pitanje je kako je došlo do potrebe objašnjavati do toliko širokih razmjera. I premda uistinu, ako mi razmišljamo dovoljno duboko, svaki se postupak može rastumačiti, pravo pita u praksi to biva jako veliki teret i u praksi upravo ovaj pristup nas čini žrtvama manipulatora. Tako da pravo pitanje, kada sumnjamo na manipulaciju, pravo pitanje nije može li se ovaj postupak objasniti, može li se ovakav postupak razumjeti, već je pravo pitanje u istoj situaciji što bih učinila ja. Tako da to je možda pitanje koje valja sebi postaviti ako držite da ste hipersenzibilni, njegujte, to je veliki dar. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, odslušajte reklame, ako želite raditi sa mnom, javite mi se na mail, pročitajte u opisu videa raspored edukacija, vidimo se do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo, čao!